pravo siromaštvo duha. Provedi posljednje časove ove godine u koje te bezvješno srce nebeske majke obdarilo izvanrednim milostima i darovima, u molitvi i nutarnjoj sabranosti. Ja sam sama željela i dovela te u ovu kuću koju sam ti odano pripravila. Tu si u tišini i molitvi, slušaj me, govori mi, zazivaj oca sa mnom. Okraj sebe imaš ovog svog brata, koji te toliko ljubi i koji te u mom srcu toliko voli. Tvoja nebeska majka gleda očima drugačijim od vaših. To je pogled svjetla i ljubavi. Za mene je velik onaj koji u očima ljudi smatran ništetnim i bezvrijednim. Ova nepoznata i zabačena kuća, koja ne privlači ničiju pažnju, sada je mjesto moje nazočnosti i ovdje sam a ne drugdje, htjela da sa mnom provedeš ove blagdanske dane. Privikni se da sve gledaš očima svoje majke. Gledaj vas da ljubazno i sposve osobitom ljubavlju one koje svijet ignorira i prezire. Neka tvome srcu budu veći oni koje ljudi smatraju ništavnima i bezvrednima. To su siromasi, maleni, ponizni, patnici, nepoznati i među svojom braćom svećenicima moraš se osjećati bliži onima koje zanemaraju i smatraju ništavnima. O kad bi znao kako su za moje majčinsko srce dragocjeno blago svi ti moji ljubljeni sinovi koje nitko ne cijeni. Daj mi ih ove zadnje noći u godini, prikaži mi ih jednog po jednog. Koliko njihova ljubav tješi moje bezgrešno srce, kako njihova sakrivena ljepota liječi bol što je zadaju mome srcu oni koji se smatraju velikima, cijenjenima i žive tražeći svaki ljudski ugled. Pravo siromašto duha je zdar što ga ja dajem onome koga zovem. Praznina je ono što privlači moju ljubav. To je val na kojem se može slušati i razumjeti moj glas. Budi uvijek tako siromašan da bi svaki novi dan gledao mojim očima – i da bi me darovao onome koji me u siromaštu već toliko vremena očekuje.